ini deh. Naši mladi dubrovački glazbenici Mara Margaretić i Anton Vinković. Evo, stvarno jedna lijepa točka i nadamo se da će možda danas zaista i završiti akademiju i stvarno nas predstavljati u svijetu i u Hrvatskoj ovako lijepim glasom i svijetom. Evo, Lukša Obradović, naš već svi ga jako dobro znamo, dubrovački slikar koji evo ostvario večeras ovdje u Sponzu jedan lijepi prostor, izložbeni prostor. Popunio je sa nekih više 45 slika kombiniranim tehnikama, akrila, uljana, platnu i tako dalje.
na svojim slikama uglavnom prevladavaju motivi i teme groda. Znači, kad pogledate sliku, uvijek ćemo naći ili monofilu česmu ili tvrđavu ili dubrovačke zidine. Dakle, neki motiv groda uvijek je prisutan, a vrlo često unosi u svoje radove i ljudske figure. Stoga tako malo imamo, osim što ulazi u apstrakciju, imamo i taj jedan mali, malo možda erotizirani naboj njegovih slika, što daje još jedan poseban segment tim slikama, kao što sam naziv izložbe kaže da se radi o segmentima na pojedinim slikama koje umjetnik donosi. Osim toga možemo uočiti i pojedine slike na kojima je napravio i portrete, pa tako evo meni zanimljiva slika Leonarda Cohena, poznatog glazbenika, za koju bi rekla da je ovako dosta malo ovako impresionistički naslikana i Lukša evo dosta dobro se snalazi u tom likovnom prostoru tako što radi dosta i impresionistički i zalazi u apstrakciju, a isto tako vrlo su značajne njegove ekspresije, u biti njegova unutrašnja stanja svijesti koju on donosi na svojim slikama, možemo vidjeti kako on doživljava svoj grad i život i sve ono što njega okružuje. Evo ništa, ovo bi zaista nekako rekla da je lijepa izložba i zaista svaka čestitam ovom prilikom Lukši jer zaista se potrudio sam organizirati, iz osobnog iskustva znam koliko je teško izorganizirati cijelu izložbu od medija, praćenja, postava i svega toga. Lukša naravno ima malu pomoć, ali sve to zaista sam napravio i evo s ovom prilikom čestitam na tome. Evo, hvala na pozornosti. Evo ja bi vam samo koja riječi, vidjeli ste nešto, evo, vidjeli ste nešto, ne znam kako bi počeo, eto, malo sam, potrudio sam se dosta, 6 mjeseci sam radio za ovu izložbu. I onda, nakon toga i prije toga Svetoga Vlaha, ne bi dugo pričao, samo bi nabacio malo da sam se, da ima tu i realizma. A recimo, 25 radova koji su ovdje objavili, više su na fan arta, ali ne volim se fali, ali mislim danas ne možete prosperati drugačije nego sebe nekako izbacivati. Evo, jedna vam to jedini način da sebe profitirate u društvu i nema vam drugi. I na internetu, na Facebooku, bilo će. Pozdravljam u mene, moj čijer i se zahvalio bi svima u drugi Lukinici, Lucijani, Carmen, svima koji su došli, evo ja, svim, i Stjepku našemu i našemu Švimi i tako, svima bi zahvalio i sretno tu Ani Bašić i tako Marku, našemu Vedranu, i eto, ja ću ovo podići na moj YouTube kanal, pa eto, možete pogledati, možete potpisati, YouTube je besplatan. Ha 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 ha.